Zdravo, zdravo! Kako se grijemo kada je zima? Imamo radijatore i peći u kojima ložimo vatru, zar ne? A šta nam je potrebno da vatra dobro plani? Pa naravno, drva! Da bi nam drva bila dobro pripremljena i isječena za ogrijev, prinese čika drvosječa. Pa nacrtajmo njega i alat kojim se koristi za sječu. Uzmi jednu običnu olovku za osnovne crte, prazan list papira, gledaj i crtaj. Nacrtajmo jedan veći krug za tijelo i jedan manji za glavu. Krug za tijelo podijelimo na 4 dijela. Označimo pomoćne linije za noge i velike cipele. Zatim crtamo ruke, jednu, pa drugu. Označimo linijama podvrnute rukave, jer je drvosječa u poslu. Zatim crtamo zavežljaj drva koje nosi u jednoj ruci. U drugoj dodamo linije za alat, držku, a zatim i za sječivo. Evo ga, dobili smo sjekiru za drva. Povlačimo linije tregera za hlače, označimo kragnu i dodamo nekoliko dugmića za košulju. Vrijeme je za dotjerivanje detalja na glavi. Povučemo jednu liniju uzduž, da znamo gdje bi trebalo da nacrtamo nos i brkove. Zatim označimo liniju kose i uha. Dodajemo oči i obrve. Još poneka linija na cipelama i spremni smo za flomaster kojim ćemo povlačiti finalne linije preko upravo završenih osnovnih. Krenut ćemo od nosa, očiju i obrva. Slijede brkovi, a nakon kose linije uha i brada. Sada našem drvosječi dotiramo odjeću, tregere, košulju, dugmiće. Crtamo rukave za ruke, šake i sjekiru u jednoj. A nakon što istaknemo liniju tijela, nogu i cipela, crtamo drugu ruku. Rukav, šaka i zavežljaj sa drvima su gotovi. Čini li vam se ili će ovo biti veliki drvosječa? Pa naravno, jer mu treba snaga da bi obarao veliko drveće. Obrišemo finalne linije i možemo da obojimo našeg velikog drvosječa. Pogledajmo još jednom šta smo crtali za danas. Vidimo se opet. Do tada, olovke u ruke i crtajte!